U zagrebačkom donjogradskom stanu velika prostrana prostorija namijenjena je dnevnom boravku. Klijenti su izrazili želju za manjim radnim stolom i iznimno velikom garniturom za sjedanje, a stil uređenja prepustili su nama. Kako nemamo nekih bitnih ograničenja, a klijenti su spremni na odmak u uređenju, s prijedlogom tlocrta idemo u Lesninu vidjeti što bi najbolje odgovaralo od namještaja za ovaj dnevni boravak. Zamislili smo veliku prostranu garnituru U oblika, koji će dominirati prostorom svojom veličinom. A zatim moramo manjim elementima obogatiti boravak i učiniti ga posebnijim. Kako nam je na raspolaganju čak 27 kvadrata, odlučila sam se za ovu kutnu garnituru, koja je vrlo neutralna, što mi omogućuje puno prostora i kreativnosti pri odabiru ostalih komada. Njoj ću pridružiti upečatljiv taburet s cvjetnim motivom. Uz navedene elemente, Mirjana još odabire tepih, stol, TV element i detalje. Prateći starost zgrade, zidove smo oplemenili kalcerovim štukaturama. Za nijansu zida odabrala sam boju bijele kave. Sada kada dečki iz Lesnine krenu nositi namještaj, vidjet ćete kako odabrani komadi izgledaju skupa. Evo dečki, kutna garnitura ide ovdje, ovako. Jeste donijeli i ostale stvari? Jesmo, donijeli smo još drvene komode. Super, drvene komode idu, jedna ide ovdje, druga na ovu stranu. Pa onda ćemo i ostatak rasporediti i radni stol će ići ovdje, može? Dogovoreno. Okej. Na pod ćemo staviti dva tepiha s nijansama koje nalazimo na tabureu i fotelji. Centralno ćemo smjestiti veliku crnu garnituru kojoj živost unose cvjetni motivi na sjedećem elementu. Da pokažemo kako se skladno mogu slagati elementi drugačijeg stila, odabrala sam biblioteku, TV jedinicu i radni stol, koji se vrlo lako mogu uklopiti u industrijski stil. No ovdje će u konačnici dobiti potpuno drugačiji dojam. Upravo ti komadi iz iste linije namještaja sadrže zlatne elemente. Tu boju metala koristit ćemo i za ostale detalje kako bismo povezali prostor. Miješanje uzoraka često je nešto od čega se zazire. Međutim, pomnim planiranjem, upravo se kombinacijom različitih materijala i uzoraka dobiva jedinstven prostor. Kombiniranjem uzoraka stvorili smo odvažan dnevni prostor. Njime dominira velika crna garnitura. Odabrali smo boju jednog plemenitog metala koju smo provukli kroz elemente i detalje, a živost smo unijeli cvjetnim uzorkom taburea i jastuka. Nesvakidašnjim postavljanjem tepiha koji se preklapaju, prostoru smo dali toplinu i zanimljiv izgled. Možda vam se ova kombinacija ne mora svidjeti jer primjerice niste ljubitelj cvjetnog uzorka, no izaberete li jedan jači motiv koji podiže cijeli prostor i daje mu upečatljivost, možete dobiti upravo ono što želite i čega nema nigdje osim u vašem domu.